U ovom videu dijelim s tobom kako kvalitetnije disati u tri jednostavna koraka. Prvi korak je popravi držanje, odnosno posturu. Danas većinu vremena provodimo nagnuti prema napred i pogrbljeni. Tako da prva stvar koju trebaš učiniti je da se uspraviš i spraviš kralježnicu, kao da te neko povuče posred glave prema gore. Potom zarotiraj ramena prema gore, natrag i spusti ih. I izravnaj bradu, neka bude u paraleli s podom. Ne dole, niti gore, već ravno. U ovom položaju možeš puno opuštenije i dublje disati bez da ulažeš dodatan napor. Drugi korak je produbi dah. Udiši tako da širiš trbuh kao loptu na sve strane, a izdiši tako da ga skupljaš. Kad savladaš ovaj pokret, dodaj prsa. Ovo je potpuno disanje koje ima izuzetno harmonizirajući utjecaj na tijelo i um. Treći korak je uspori dah. Diši sporije, meko. Daj tijelu vremena da upije kisik energiju koju je primio udahom i da otpusti napetost izdahom. Produlji dah koliko god ti odgovara u datom trenutku. Ova tri koraka možeš primjenjivati bilo kad tokom dana. Tokom cijelog dana, dok radiš, dok hodaš, šećeš se, čak i dok ležiš, samo onda neka ti kralježnica bude što ravnija. Ako već prakticiraš tehnike disanja, nadam se da će te ovo inspirirati na redovitost i da svjesno dišeš što više tokom dana. Ako želiš naučiti tehnike joga disanja, onda je za tebe naš basic tečaj joga disanja. Ostavit ću link ispod. A ako želiš baš duboko zaroniti u ovu temu, onda je tu naš TTC za instruktora pranayama. Ostavit ću isto link ispod. Bilo kakva pitanja u vezi joga disanja i disanja općenito, piši nam u komentar. I za kraj, tvoja nova mantra, uspravi se, uspori i produbi dah.